Sen sitten ihan. Ura. Nečem. Koga? Nečem. Kako znaš? A gdje bi stao? Zato i su stavili... Ove tu aute na traku, ove tu u nekom redu, iz nekog reda sam ti traku. Gore, ja ne znam. Tata, evo, evo je Anto, tata.
Da. Ovaj vodat želi odmah sa ruke, ovaj mu vjerojatno govori da izađe, da sljedeće, da čeka sljedeće traje. Yeah.